Po mom nekom saznanju još uvijek ima lemecidum u maloprodaj koji je najefikasniji preparat. Može se koristiti i Nurel to je chlorpirifos i cipermetrin, ili da se koriste piretroidi kao što je fastak, Cipermetrin, Fury i tako dalje, oni jesu dosta jeftini, ali treba voditi računa da, se, da su dosta isparljivi na temperatura preko 20 C, znači smanjena je njihovo, njihova efikasnost. To su uglavnom kontaktni preparati. I pogotovo na suncokretu dakle, treba obratiti pažnju, jer kad dođe do pregrizanja kotiledona, ta biljka je nepovratno izgubljena, dok kod kukuruza sa povećanjem temperature on, on stalno razvija nove listove i ukoliko nije jak napad, uglavnom kukuruz je sposoban da se i regeneriši i da, da preraste, znači da, da možda i neće trebati tretirati.